Eric Clapton svakako ulazi u kategoriju najvećih glazbenika novijeg doba, koji je svojim nevjerojatnim izvedbama na gitari zasigurno ušao već sada u legendu. Svi znamo da se radi o engleskom blues rock gitaristu i kantautoru. Poslušajmo pjesme Wonderful Tonight, Leila i Tears in Heaven, u kojoj će solistica biti Iga Jurkota Rebrović na klarinetu.